neslužbeno doznajemo kako je zaprimljena samo jedna ponuda za zakup Dubravke i to do sadašnjeg zakupca tvrtke Nautika. Nadležni i dalje šute, potvrđuju li se time špekulacije o pogodovanju. Branko Bačić službeno je novi ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Riječ je o trećoj osobi u aktualnoj vladi koja dolazi iz krajnjeg juga, uz Mariju Vučković i Ninu Obuljen-Koržinek. Trgovci u Gružu bijesni zbog privremenog preseljenja u Lapad, najavili prosvjed. Mi smo spremni učiniti za dobrobit ovoga da ovo prosvjed i svi ljudi koji kupuju kod mene, oni će nas podržati. Tvrtka Frendi predala zahtjev za izmjene UPU-a s ciljem gradnje McDonald'sa u Luci. Pitali smo građane što misle o takvoj vrsti restorana. Pa ne bi išao, zato što je to ful nezdrava hrana, ali ako treba, nek se otvori, mislim. Dobar večer, poštovani gledatelji, u Dnevniku na znakovnom jeziku. Nešto prije 17 sati došlo je do prometne nesreće na području Prijevora. Prema informacijama iz policije, tri vozila su se sudarila. Još uvijek nema detalja o ozlijeđenim, ali saznajemo kako je intervenirala hitna pomoć. Promet se odvijao usporeno jednim prometnim trakom. Policijski očevid još traje, a opširnije ćemo izvijestiti u sutrašnjem središnjem Dnevniku. A sada nastavljamo s vijestima koje su obilježile dan. Novi zaplet u priči oko natječaja za zakup Dubravke na Pilama. Na natječaj se, kako neslužbeno doznajemo, javio samo jedan ponuditelj i to trenutačni zakupac tvrtka Nautika. U medijima se proteklih dana pojavila informacija kako Nautika ne ispunjava sve propisane uvjete, no ponudu su iz te tvrtke poslali i time pokrenuli novu lavinu šuškanja o pogodovanju. Neslužbeno doznajemo i kako unutar UTD-a Guze traju pregovori upravo zbog ovih uvjeta koji su navodno fleksibilni, te ih pravna služba može tumačiti na nekoliko načina. Sada je na potezu grad Dubrovnik. Hrvatski sabor danas je glasovao o povjerenju novom potpredsjedniku vlade i ministru graditeljstva. Branko Bačić dobio je potreban broj glasova i službeno je zasjeo na poziciju na kojoj je zamijenio Ivana Paladinu. Inače, Bačić je u ranim izjavama rekao kako će odmah prioniti poslu te kako će rezultati biti vidljivi već u prvih mjesec dana. Najavio je obilazak Banije, a kao jedan od prioriteta na ministarskoj poziciji izdvojio je da se europski novac predviđen za obnovu mora potrošiti. Inače, Bačić je treći ministar u aktualnoj vladi s krajnjeg juga. Društvom uprave ministrica poljoprivrede Marija Vučković i ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek. Za nešto više od 2 tjedna placa se iz Gruža seli u Lapad. Zakupci banaka ovu su vijest dočekali s negodovanjem. Pojedinci najavljuju peticiju, pa čak i prosvjed. Mi smo spremni učiniti za dobrobit ovoga da ovo prosvjed i svi ljudi koji kupuju kod mene, oni će nas podržati. Ne samo kod mene, nego svi tu ljudi koji dolaze i kupovati, koji prodaju, da je jedino pravo rješenje da napravimo svi peticiju i prosvjed, da se ostaje ovdje u Gružu tržnica kao što je do sad. Ovako, prvo, ja sam jako razočarana s time što jednostavno nije u redu. Mislim, tu nema nekakve logike. Sam Lapad je jedna krasna šetnica i za uživata. Što se tiče ove verdure što mi proizvodimo i da mi svako jutro tamo nosimo u Lapad, to nema smisla. Ljudi moji, ovdje nam je ribarnica, ljudi svi koji su došli uzeti ribu i logično će doći kupi verduru. Ja osobno sam rekla mužu da ne želim saditi sa ljetnu verduru iz razloga što nema potrebe saditi, ću je boci, tamo niko neće doći kupiti i tu se mučimo. A vidite lijepoga parka ovdje usput iza naših leđa. Tu bi svi lijepo ljubi došli uzeti lijepo verduru i naravno uzeti će ribu. I svi zadovoljni i gradska uprava zadovoljna i ja smatram da je to jedino logično rješenje da bi opstala župska Dubrovačka placa, da ljudi dođu u Gruž, kupi verduru i kupi ribu, ko što je običaj i smatram da je to u redu. Tako je. Kako ću vi komentirati što će preseliti u Lapad dok kad si radi u Gruž? Nikako, mi to nikako. Nikako.
I prije smo bili, ništa ne bi prodali, nema parkinga, nema pristupa, nema ništa. Nema ribarnice. Nema ribarnice. Nema ništa. Ovdje mi možemo biti u parku, ako se na to napravi, možemo i u parku biti. Ili luce, dole, ali ako luka ne da, neka dođe ovaj sajan, nek idu u luku, a mi možemo u park. I održava se, razumite? A što bi volio, ko bi bilo najidealno rješenje za vas? A u park ovdje. Bilo je u parke, ali njihov je parking, mora ispred obne kuće Srđa, ili ovdje ne digne parking, tamo isto njihov je parking. Neki nešto riješe, razumiješ? Evo, ovdje park je super. I, da se ne baca napot, da se čisto tu ljudi koji će se šporkati, da odmah idu s placeća. Razumiješ? Točno, sve placari, svi stoje za prosjede i peticije na proće. Svi. A kako ćemo komentirati? Biće nam oni jadno komentiramo jer nemamo, niko nam ništa ne govori. Gdje ćemo, oni ostavi auto, kako ćemo ući, gdje ćemo iskrca. Oni nemamo mrtve veze, niko nam ništa ne govori. Pojma nemamo, oni ćemo. A mi smo spremni potpisati oni peticiju. Zašto nećemo potpisati peticiju ako ljudi, ako 50 ili 100 ljudi oni odluči da oni, možda više vrijedi nego da odluči jedna osoba ili dvije osobe. Kako bismo doznali drugu stranu priče, kontaktirali smo direktoricu Sanitata Klaudiju Barčot. Ona nam kaže kako Gruški park nije opcija koja bi zamijenila privremenu selidbu u Lapad, no napominje kako nitko neće biti zakinut. Ističe kako će svi koji budu htjeli prodavati svoje proizvode na novoj lokaciji imati zato sve predviđene preduvjete. 6. veljače počinju radovi na obnovi placa u Gružu. Kako se datum približava, to je veća pobuna zbog seritbe u Lapad na čak 9 mjeseci. I sanitata kažu odluka je donesena, park Luja Šoletića ne dolazi u obzir. Mi, nažalost, plac možemo izmjestiti na prostor placu. Što i radimo. Znači, i mi smo naučili na placu u Gružu i puno nam lakše raditi na placu u Gružu. Međutim, placu možemo premjestiti na drugu placu. Na prostoru parka u Gružu su se mogli organizirati sajmovi koji traju jedan kraći period. Ipak pričamo o periodu 9 mjeseci. Gruž funkcionira, svima nam je navika poći u Gružu, ali u Lapadu kad pogledate i metar je manji sve. Svjesni smo da je prostor uvučen, ali organiziramo sve da to tamo dođe. Nemamo prostora u gradu gdje možemo nešto drugo organizirati. U tijeku su konzultacije sa zakupcima kako bi se dobio uvid u broj stolova koji bi zakupcima trebao, to jest koliki je broj trgovaca voljan u prvoj fazi preći u Lapad. Direktorica tvrdi, bit će i parkinga za sve zainteresirane. Znači, prodavačima će se osigurati nesmetani dotok robe na placu Lapada. Parking imamo na bulevaru, imamo ispod igrališta prema uvali Lapad, znači treća zona, kogod ima plaćeno treću zonu, imat će mjesto za parkiranje. Barčot poručuje kako joj se zakupci do sad nisu obratili s problemima poput onog o odvajanju od ribarnice. A mi se slažemo da ribarnica ostaje dole, da plac ostaje ovamo. Isto smo tako bili ponovili da neko možda dođe u prostore gore sa ribom. Nismo imali zainteresiranih osoba. Podsjetimo, cijena obnove placa Vrtoglavih 18,5 milijuna kuna, to jest oko 2,5 milijuna eura. Radovi bi trebali trajati 9 mjeseci. Neće u grad, ali hoće u Gruž. Lanac brze hrane McDonald's prema svemu sudeći ipak stiže u Dubrovnik. Pokrenuti su određeni procesi nužni za gradnju, to jest uređenje prostora, a Zrinka Majčica pitala je i građane što misle o ovakvoj vrsti gastronomske ponude. Otvaranje McDonald'sa ponovo je u centru rasprava. O ovoj temi pričalo se još prošlog ljeta na gradskom vijeću, kada se pokrenula rasprava o pokretanju izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja Gruški akvatorij. No priča ide još više u prošlost. Tvrtka Frendi, vlasnik zgrade u kojoj bi se restoran brze hrane trebao otvoriti, još je 27. prosinca 2021. inicirala postupak izrade izmjena i dopuna UPU-a. McDonald's ima poslovnice u više od 100 zemalja svijeta, više od 35 nalazi ih se u Hrvatskoj, a jedna takva trebala bi se nalaziti i na ovoj lokaciji. Kako bismo o svemu doznali više detalja, kontaktirali smo jednog od suvlasnika tvrtke Frendi, koji je na kraju ipak odlučio kako izjavu ne želi dati. U razgovoru sa sestrom i ocem koji su zajedno sa mnom suvlasnici tvrtke Frendi odlučili smo da ne izlazimo u javnost vezano oko prodaje prostora.
Ipak dan ranije nego što smo kontaktirali suvlasnika Matića, izjavu za medije Dubrovačkom dnevniku dao je jedan od suvlasnika Vide Matić, koji im je tada potvrdio kako je prije mjesec i pol potpisan predugovor koji je ovjeren. Gradonačelnik je, kako kaže za Dubrovački dnevnik, u ožujku poslao dopis kako podržava projekt i implementaciju jednog projekta u novi UPU Gruški akvator. Mišljenje o otvaranju lanca brze hrane u Gružu iznijeli su i građani. Pa s obzirom na turizam koji je velik i na sezonu, pitanje je kako će raditi zimi, a to je već stvar onoga ko otvara. Međutim, ponuda će biti obogaćena još jednim brendom koji je svjetski brend, a Dubrovnik hoće i je već svjetski brend u turizmu, pa po mom mišljenju dobro je da ima i takvu vrstu ponude. Pa možda bi bilo najzgodnije Gružu, da. Mislite li da bi takav lanac prehrane uspio u Dubrovniku? Vjerovatno mladi to vole jako, konzumenti to sigurno bi uspio, vjerujem. Pa kad sam bio u Zagrebu, išao sam često i sve super. Bi li išao u McDonald's da se otvori? Ne. Zašto ne? Pa ne znam, zato što me ne zanima to. Je li misliš da se McDonald's treba otvoriti u Dubrovniku? Da. Zato što će sigurno ima dosta ovoga posjetitelja. Pa ne bi išao, zato što je to ful nezdrava hrana, ali ako treba, nek se otvori, mislim. Treba se otvori, ali ne u gradu, ne u starom gradu. Lokacija Gruž, kakva vam se čini za to? Dobra. Konačnu odluku donijet će gradski vijećnici na predstojećoj sjednici. Ona će se, podsjetimo, održati u ponedjeljak 23. siječnja s početkom u 9 sati. Prijenos možete pratiti uživo na našem programu. Zanimljive vijesti donosimo i u nastavku. Ostanite s nama. U Dubrovniku na listi čekanja za vrtić 53 djece donosimo razgovor s majkom koja se nalazi u bezizlaznoj situaciji, a provjerili smo i što nas sve kaže ravnateljica vrtića. Prvi donosimo, pristigla je jedna prijava za mjesto ravnatelja umjetničke škole Luke Sorkočevića i to ona do sadašnjeg vršitelja te dužnosti Darija Čaglja. Sutra na našem programu od 20 sati ne propustite novo izdanje emisije I to je život. Gost emisije U ime naroda, urednika Marka Ljubića, koju možete premijerno gledati svakog ponedjeljka u 21.35, bio je ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Jedno od aktualnih pitanja svakako je bila situacija s migrantima i njihovo premlaćivanje prošle godine na granici s Hrvatskom. Dakle, od nas se očekuje da štitimo vanjsku granicu, da ne dopuštamo ilegalne ulaske, jer problem je, što i je problem, te sekundarne migracije. A onda kad to ideš malo zaustaviti, onda je problem ljudskih prava. Nikad vam ti nisu objasnili kako oni vide policijski posao na granici, pogotovo kad vam netko bježi. On vam bježi da bi ušao na teritorij Hrvatske, dakle na teritorij Europske unije, sad na teritorij Schengena. I to je jedna jedinstvena situacija, ako hoćete u pravu, da netko tko uspije prekršiti zakon, prevariti policiju, kad to uspije, njegov status se poboljšava. Da. On može dobiti međunarodnu zaštitu u šengenskoj zoni, odnosno u Europskoj uniji. Ali to su stvari koje ćemo morati kroz... Da, to će se u procesima, da, naravno. Sad će to biti i za kraj, ministre. Nova godina, stari problemi. Na društvenim mrežama pokrenula se rasprava o velikom broju djece koja još čekaju da ih se primi u vrtiće. Iz ustanove Dječji vrtići Dubrovnik kažu kako je riječ o više od 50 djece, no da trenutačnog rješenja nema. Donosimo priču majke koja kaže kako nema kome ostaviti djecu. S problemom se obratila i gradonačelniku i resornom pročelniku.
Upis djeteta u vrtić nije baš lagan put. Složili bi se oni roditelji čija se djeca još uvijek nalaze na vrtićkoj listi čekanja. Jedna od mama koja se našla u takvoj situaciji je Adrijana Vištica, koja je svoju situaciju odlučila ispričati i pred našim kamerama. Upisi su bili u 4. mjesecu prošle godine. Predala sam i za Mokošicu i za grad Dubrovnik jer mi je rečeno da će dijete upasti. Dakle, dijete čiji roditelji rade, stalno smo zaposleni oboje, imamo još jedno dijete koje ide u vrtić u Mokošici, isti problem smo tada prolazili sa ovim starijim djetetom i sada ja nemam gdje s djetetom. Pa je prošli tjedan zbog situacije u kojoj se našla kao jedan od roditelja Vištica poslala dopis gradonačelniku Matu Frankoviću, kao i upravnom odjelu grada Dubrovnika. Odgovor, kako kaže, još nije dobila. Ja sam obrazložila svoju situaciju i druge mame sam ponukala da isto tako napišu pismo, čisto da vidimo na čemu smo. Obrazložila situaciju, pitala što, kako i gdje i kada se mi možemo nadati rješenju. Znači, nama je važno kada. Meni nije važno, važno mi je hoće li se praviti novi vrtić, hoće li biti novi kapaciteta, kako će se sve to dalje odvijati. Ali meni treba informacija u dogledno vrijeme, hoće li moje dijete i hoće li od drugih roditelja dijete upasti. Dopis je poslala i ravnateljicama vrtića Dubrovnik i Mokošica. Kako kaže, u odgovoru je pisalo da ponovi upis ako dijete ne upadne u vrtić do 5. mjeseca. A na cijelu situaciju oko liste čekanja za vrtić osvrnula se ravnateljica vrtića Dubrovnik, Franica Lasić. Kako kaže, na listi čekanja nalazi se 53 djece, koja su ostala neupisana nakon listopada. Njih 53 je na listi čekanja za jaslice, na listi čekanja za vrtić imamo još dvoje djece, jedno koje nema prebivalište u Dubrovniku, ali na ovoj listi čekanja za jaslice isto imamo djece koja trenutno ne zadovoljavaju dob za upis, znači nisu još napunili godinu dana, njih imamo jedno 7-8 i imamo 6 djece isto koje ne zadovoljavaju kriteriji prebivališta na području grada Dubrovnika. Lasić dodaje i kako 17 djece s vrha liste koje su kontaktirali nije cijepljeno, a to je uvjet za upis. Ostali kriteriji koji moraju biti zadovoljeni su da oba roditelja moraju biti zaposlena, a pri ulasku u vrtić dijete mora imati i potvrdu odabranog pedijatra da je sposobno pohađati ustanovu bez ikakvih poteškoća. Starije dijete je cijepljeno, mlađe dijete nije cijepljeno, ali postoji razlog zašto nije cijepljeno. On će izvršiti sva potrebna cijepiva prije upisa u vrtić, a starije je cijepljeno bez ikakvih problema. I isto je bio problem upisa u vrtić. Zbog nedostatka mjesta. Zbog nedostatka mjesta. A kada se može očekivati da će biti mjesta, te da će se stanje s neupisanom djecom u vrtić popraviti? Lasić odgovara kako je to teško reći, budući da kronično nedostaje prostora. Pa sa gradom i sa upravnim odjelom smo u stalnoj komunikaciji. Mi evo, željno čekamo da se otvori još nešto i da oni iznađu prostor, eventualno se izgradi nešto ili prilagodi našim potrebama. Smatra kako bi između ostalog nadogradnja dječjeg vrtića u Mokošici poboljšala situaciju. Planira se i izgradnja dječjeg vrtića u Komolcu, ali dok se sve izrečeno ne realizira i dalje će se pričati o listama čekanja za upis u vrtić. Radno u Čokolinu. Danas su započeli radovi u ulici Vlatka Mačeka. Radi se o uklanjanju postojećeg kružnog toka, sanaci kolnika, a u konačnici će se asfaltirati i cijela ulica. Radovi bi trebali trajati 3 tjedna, duže ukoliko bude vremenskih neprilika. Pozivaju se građani da svoje ponašanje u prometu prilagode stanju na terenu, to jest da se pridržavaju znakova zabrane parkiranja u određenim dijelovima ulice. Radovi koštaju nešto više od 100.000 eura, a izvodi ih ugovorni izvođač grada Dubrovnika za ovu vrstu poslova, Tehnogradnja. Prvi donosimo. Pristigla je jedna prijava za mjesto ravnatelja umjetničke škole Luke Sorkočevića. Riječ je o dosadašnjem vršitelju te dužnosti Dariju Čaglju. Hoće li biti imenovan ovisi o više faktora, a detalje je Ivani Pavlić Pavlini otkrila predsjednica školskog odbora Sanja Dražić.
Slavna Dubrovačka umjetnička škola Luke Srkočevića ponovno dobiva novo vodstvo. Nakon odlaska Điva Brčića, koji je zasjeo pročelničku fotelju odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo, na čelo je došao profesor violine i član kvarteta Srkočević Slobodan Begić, koji je na toj funkciji ostao punih 5 godina, sve do nedavnog preuzimanja funkcije ravnatelja Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Begićevu dužnost u tranziciji do proglašenja novog vodstva obnaša dugogodišnji profesor gitare Dario Čagalj, a u jutarnjim satima otvorene su i prijave pristigle na službeno raspisan natječaj za novog ravnatelja škole. Više informacija otkrila nam je predsjednica školskog odbora Sanja Dražić. Na današnjoj sjednici školskog odbora otvorena je jedna jedina pristigla kuverta na natječaj za ravnatelja umjetničke škole Luke Srkočevića. Naš dugogodišnji djelatnik Dario Čagalj, nastavnik gitare, zadovoljava sve uvjete. I sad slijedi uobičajena procedura, predstavljanje plana i programa i glasovanje sljedeći tjedan, na kojem će 3 tijela, dakle članovi vijeća roditelja, članovi nastavničkog vijeća i radničkog vijeća, glasovati za ili protiv. Njihov glas pak neće biti dovoljan za proglašenje novog ravnatelja, jer, kako to procedura nalaže, odluka mora proći nadležne organe. Nije to konačna odluka, rezultate tog glasovanja, s tim rezultatima se upoznaju članovi školskog odbora na sljedećoj sjednici i onda sami članovi školskog odbora glasuju. U slučaju da se imenuje ravnatelj, ti podaci se šalju ministarstvu. Čeka se otprilike 15 dana, ako ministarstvo ne reagira, to znači da imamo novog ravnatelja. Begić je s čela škole odlučio otići upravo u vrijeme isteka mandata, pa je riječ o redovno provedenom natječaju. No, iako Čagalj trenutno obnaša funkciju vršitelja dužnosti, do službene odluke ipak će morati pričekati još neko vrijeme. Okvirna informacija od trenutka slanja ministarstvu. Mi namjeravamo tu sjednicu školskog odbora održati sljedeći petak. Sve je u zakonskim rokovima, zna se koliko između glasovanja, predstavljanja programa nove sjednice, koliko dana treba proći. Kako situacija trenutno nalaže, Čagalj bi uistinu mogao biti novi ravnatelj umjetničke škole Luke Srkočevića. Ipak, službena će odluka svjetlo dana ugledati tek sredinom veljače. Vrijeme je za sportske minute i kolegu Davora Lopina. Dobra večer, poštovani gledatelji. Sinoć je u sportskoj emisiji Time Out održan ždrijeb momčadi turnira župskih mjesta. Prvi put je ždrijeb održan uživo u studiju pred kamerama Dubrovačke televizije, a 16 momčadi podijeljeno je u 4 skupine. Zanimljivost da kako nije nedostajalo, a evo kako je Mateo Delić izvukao skupinu smrti ovogodišnjeg izdanja turnira. Zašto svi bježe od ovih malo vatrenih kuglica, ne znam, da, ali evo. Da vidimo kojega ćete protivnika da brga tu. Mateo, da vidimo si prijatelj ili neprijatelj mog sela. Za brga fix Čibača. Imamo prvi derbi. Prvi derbi. E, to bi. U grupu B ide mini Čibača. Ovo je stvarno već. Sad već možemo reći da je to skupina smrti. Molim te, malo dulje, možeš slobodno ovako tešku skupinu. No, imamo motiva za igra, skočemo na glavu. Znači, najiščekivaniji papirić Soline plat. Zove hitno, momak zapomaže. Pa mnogo ovisi o, ljudima koji će istrčati na parket, tako, zato što Brgat, evo ne znam kakva je situacija s Perovićem, neće se petljati. Ako on bude igrao za Brgat, ako se on stvarno bude presvuko, mogli bi pričati o Brgatu kao favoritu. Što se tiče fix Čibače, a to je, vjerujte mi, to je tako uigrano, to igra termine po cijelu zimu, tako da mislite su oni Kristo kao mini Čibača, nezgodni uigrani, a Soline Pla, to je uvijek vječno ekipa borbena, vječno požrtvovna, imaju 2 bloka, znaju svi što rade,
i tako da ne, usudio bi se reći da ovdje doslovno će igrati svaka sitnica, svaki inč što se kaže na parketu ko će proći skupinu kao s koje pozicije. Ovaj vikend prvo kolo, 4 utakmice se odigra u subotu, 4 utakmice u nedjelju. Raspored ćemo objaviti sutra, znači utakmice će početi od 18 sati, bi trebalo početi, igrat će se znači 4 utakmice, zadnja bi trebala početi u 21 sat. To ćemo sve utvrditi sutra kad vidimo sa, naravno je u Duranje imamo još jedan događaj, tako da moramo sutra utvrditi konačno početak saticu za subotu. U vikendu pred nama nastavlja se prva hrvatska malonogometna liga. Skvir će na startu 2023. igrat pred svojim navijačima derbi protiv Futsal Dinama, s kojim je u prvom dijelu u Zagrebu odigrao 2-2. U pauzi su se oba kluba pojačala, a više o ambicijama Dubrovačkog kluba pogledajte u prilogu. 4 pobjede, 2 remija i 3 poraze upisali su malonogometaši Skvira u prvom dijelu sezone. Među igračima je optimizam, ističe nam trener Bačić, koji je ipak na oprezu uoči dvoboja protiv Futsal Dinama. Dinamo je posebno neugodan i svake godine je ista priča s Dinamom. Dinamo je jedna ekipa koja ne pravi pauzu između prvog i drugog dijela sezone i definitivno da je to po nekakvim, po nekom ritmu i formi uvijek na otvaranju drugog dijela sezone ekipa koja je najboljem stanju, tako da izuzetno težak protivnik, pojačani sa Tihomirom Novakom, šta ćemo pričati o njemu, jedan od najboljih naših igrača, tako da bit će izuzetno teška utakmica. Nije ni Skver mirovao tijekom pauze. U Gospino polje je stigao reprezentativac Slovenije. Evo pa, meni je tu s Dubrovniku baš super, sad odradio sam prvi trening juče i bilo mi je baš dobro. Ono, moram se još malo osjetiti sa svima igračima i sve to, ali ja mislim da ova ekipa može stvarati baš dobar rezultat ovu godinu, mislim ovu sezonu. Dario baš dobar igrač, ono, svi znamo njegove gdje je igrao i sve, Totošković, Maro Đuraš, svi su, ono, ima još tu nekih pojedinaca koji su dobri i svi ovi mlađi što su još iza baš dobro igraju i ja mislim da kad se sve to poveže, bit ćemo baš nezgodna ekipa. Dodao je trener Dubrovačkog kluba kako je momčad imala problema tijekom posljednjih dana, no kako ističe, većina bi trebala biti spremna za subotu i derbi protiv Futsal Dinama. Što se tiče ostalog kadra, Totoškovića nemamo sigurno, barem uvodno ova 3-4 kola, s obzirom na rupturu ligamenta. Dario je na nekom dobrom putu, počeo trenirati s loptom i onako, realno, borimo se s vremenom da vidimo šta će biti u subotu. Neizvjesno ćemo li ga imati u subotu ili nećemo. Negdje su nas krajem prošlog tjedna zadesili neki problemi sa bolestima. 3-4 igrača je praktički u nekakvoj virozi, tako da praktički evo, ovih 4-5-6 dana evo, i danas nismo kompletno na treningu, ali evo, vidit ćemo, nadam se da će to do sredine tjedna, do srijede se sve smiri, da kompletni napravimo pripremu za Dinamo i da u najboljem stanju dočekamo Dinamo i da pokušamo uvijediti. Dvoboj Skvera i Futsal Dinama igra se u Gospinom polju u subotu 21. siječnja o 19 sati. Nogometaši Gošk Dubrovnika 1919 započeli su pripreme za drugi dio sezone u trećoj ligi. Prema trenutačnim informacijama, Anel Topuzović je zaključio igračku karijeru, a vratio se iz Župe Dubrovačke Vlaho Kapurso. Detaljnije informacije i razgovor s trenerom Dubrovačkog kluba donosimo sutra u Dnevniku. Do tada, poštovani gledatelji, lijep pozdrav! Kakvo nas vrijeme očekuje, donosimo u vremenskoj prognozi. Promjenjivo oblačno s povremenom kišom, uglavnom na Jadranu i uz njega gdje će biti obilnija i praćena grmljavinom. U gorskim će područjima biti susnježice i snijega, osobito u višem gorju. Umjeren na Jadranu i u gorju, jak jugozapadni i južni vjetar popodno će postupno slabljati. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7 u Gorskom kotaru ponegdje niža, a na Jadranu od 7 do 12 celzijevi stupnjeva. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 10 do 15 u gorju niža.
Izraženi pljuskovi još su vjerovatni na pretežno oblačnom jugu Hrvatske, gdje će puhati jak južni i jugozapadni vjetar i navečer će još pojačati. More stoga jače valovito. Temperatura zraka duž obale bez većeg dnevnog hoda između 11 i 15 Celzijevi stupnjeva. U zaobalju ujutro niža. U gradu slične vremenske prilike u jutarnjim i popodnevnim satima prevladavat će kišovito vrijeme koje će se nastaviti i u noći. Tijekom dana puhaće jugozapadni vjetar koji će skrenuti na južni. Temperature će se kretati od najnižih 10 do najviših 14 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu vjetrovitije. Umjereni jak jugozapadnjak u četvrtak će malo oslabljeti, te na sjeveru okrenuti na buru koja će u petak mjestimice biti jaka s olujnim udarima, te će se proširiti duž Jadrana. Kiše će još dosta biti i u srijedu, gdje god i uz grmljavinu, a u četvrtak je na sjevernom Jadranu moguć i snijeg, uglavnom u Istri. Kao i prethodnog dana, biometeorološke prilike će na području naše zemlje biti nepovoljne. Meteoropati mogu biti slabijeg raspoloženja i koncentracije, a tegobe uzrokovane vremenom moguće su i kod kroničnih bolesnika. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik na znakovnom jeziku. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav!